Vječni Oče, prikazujem ti predragocjenu krv tvojeg božanskoga Sina Isusa Krista, zajedno sa svim svetim misama koje se danas slave po čitavome svijetu, za sve duše u čistilištu, za sve grešnike u svijetu, za grešnike u crkvi, za grešnike u mojoj kući i u mojoj obitelji, te za svu nerođenu djecu. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti predragocjenu krv tvojeg božanskoga Sina Isusa Krista, zajedno sa svim svetim misama koje se danas slave po čitavome svijetu, za sve duše u čistilištu, za sve grešnike u svijetu, za grešnike u crkvi, za grešnike u mojoj kući i u mojoj obitelji, te za svu nerođenu djecu. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti predragocjenu krv tvojeg božanskoga Sina Isusa Krista, zajedno sa svim svetim misama koje se danas slave po čitavome svijetu, za sve duše u čistilištu, za sve grešnike u svijetu, za grešnike u crkvi, za grešnike u mojoj kući i u mojoj obitelji, te za svu nerođenu djecu. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti predragocjenu krv tvojeg božanskoga Sina Isusa Krista, zajedno sa svim svetim misama koje se danas slave po čitavome svijetu, za sve duše u čistilištu, za sve grešnike u svijetu, za grešnike u crkvi, za grešnike u mojoj kući i u mojoj obitelji, te za svu nerođenu djecu. Amen. Vječni Oče, prikazujem ti predragocjenu krv tvojeg božanskoga Sina Isusa Krista, zajedno sa svim svetim misama koje se danas slave po čitavome svijetu, za sve duše u čistilištu, za sve grešnike u svijetu, za grešnike u crkvi, za grešnike u mojoj kući i u mojoj obitelji, te za svu nerođenu djecu. Amen.